Župa blaženog Augustina Kažotića, prvoga službeno proglašenog hrvatskog blaženika na Zagrebačkoj Peščanici, danas je proslavila 10. obljetnicu osnutka. Kardinal Josip Bozanić posvetio jutros crkvu, a u oltar su položene moći blaženika dobivene iz Lučere. Slavlje su uveličali biskup iz Lučere, koji je darovao moći, i učitelj reda propovjednika Bruno Cadore. Župu je na prijedlog uprave Hrvatske Dominikanske provincije osnovao zagrebački nadbiskup Bozanić 22. rujna 2001. razdvajanjem od župe kraljice Svete Krunice na željezničkoj koloniji. Na ovom području je živjelo stanovnika puno više nego što je župa kraljice Svete Krunice mogla skrbiti kvalitetno. Ona je skrbila jedino preko jedne male kućne crkve, odnosno kapelice u Ludinskoj 10. Dominikanci tada teže izgradnji suvremenog pastoralnog središta. Za ovo područje tražili smo dozvolu za izgradnju crkve doslovno od 1965. Uvijek se odbijalo nešto tako i ljepša vremena su došla pod kraj 90. godina prošlog stoljeća. Projekt izgradnje crkve i samostana povjeren je akademiku Borisu Magašu. Građevinska dozvola dobivena je 1998. a gradnja je počela u prosincu. Kad smo dolazili početkom 20. stoljeća i ovaj dio grada je bio nenaseljen, tek se bio u začecima, kad se prati razvoj ovoga dijela grada i sve što su proživljavali stanovnici ovoga dijela grada, i te kako se može vidjeti koliko su Dominikanci s njima srasli. Župa danas ima 15.000 vjernika, a Dominikanska zajednica usmjerena je propovjedničko-pastoralnoj djelatnosti. Idemo prema tome da se, dakle, stvori jedna zaista zajednica vjernika prožeta Duhom Božjim, dakle povezana Bogom, Kristom, i koja će onda jednostavno živjeti radosno svoj kršćanski život i svoju vjeru. I došli smo do kraja današnje emisije. Do sljedećeg susreta. Doviđenja.